Pozdrav, ovdje novi inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Volvo V40 iz 2016. godine sa 160 tisuća kilometara. Znači, trenutni vlasnik vozila je drugi, auto je privatno servisiran, uvezen je 2018. godine. Zadnji servis je napravljen u mjesecu gdje su zamijenili svi filteri. Također, kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. Izvana je poprilično uredan, ima nekih oštećenja na braniku, kamenčića, kao što je vidljivo. Motora. Također dolazi uz dva seta kotača, trenutno su zimske gume sa aluminijskim felgama, krovni nosači, na lijevoj strani je sve. Desna strana također potpuno uredna, samo na prednjoj desnoj felgi možemo vidjeti malo jači. Što se tiče same unutrašnjosti, znači sjedala su od tkanine, stražnja klupa je preklopna, sve stvarno uredno. Električni podizači za stakla, električno podešavanje retrovizora, sjedala podesiva po visini, automatsko paljenje svjetla. Tempomat, kožom presvučen upravljač, klima uređaj, automatik, naslon za ruku. Unutrašnje se stvarno u odličnom stanju. Također navigacija. S obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati jedinu gotovinu u punom iznosu. Auto nije neki preveliki potrošač, dobar je za neku cestu, odličan za neku